Bili smo u Murskoj Soboti, Lajbnicu, Ptuju, Gracu, Mariboru, Čakovcu, Prelogu, Svetom Martinu, Zagrebu, Samoboru. Uglavnom smo se vraćali medaljom oko vrata, bili ste svjedoci svemu tome skupa, pa je onda i red da nagradimo naše najmlađe. Većinom medalje i pehara već su pokupili, pehari su ispred nas, medalje su doma, negdje na sigurnom. A još nam je ostalo sad samo znači da proglasimo i jednostavno proslavimo naslov prvaka regionalne lige dječjih nogometnih vrtića. U programu znači imali smo od trenažnih i natjecateljskih aktivnosti ubačeni nekakvih 3 posjeta velikim sportskim događanjima. Redno smo bili znači svjedoci velikih događanja koji su bili tu na našim prostorima. Malo smo u igru ubacili Marka Roga. Stekli smo puno prijatelja, nogometnih idola, ispratili smo našeg Marka i u Dinamo, evo bili ste svjedoci tu da smo izabrali pravog idola. Dečko je primjereni sportaš i na kraju krajeva vidjeli ste da je postigao jedan odličan rezultat, odnosno transfer u Dinamo je svakom sportašu, odnosno nogometašu Hrvatske samo može biti sam. Znači kad smo spomenuli sva odličja koje smo skupili po turnirima, ostalo nam je znači još da popredamo i te nagrade, odnosno medalje i pehar našim dečkima za tu ligu koju smo osvojili znači u uvjerljivim pobjedama s 25 pobjeda, 3 poraza i bilo je to 2 neodrađena rezultata, ali manje bitno, uglavnom dominirali smo tu i bili smo najbolji. Ja budem sad redom, a vas molim da isto tak i pjeskom pozdravite, znači svakog onog kojeg ja prozovem, jer svaki on dao svoj doprinos, odnosno bio je dio ove naše nogometne priče koje imamo ispred sebe. Ovako, krećemo znači od onih, budemo rekli, najmlađih, odnosno najmanjih. Prvoga imamo znači Tomo Mujanović sa brojem 7. Medalje će uručiti legendarni kapetan nogometnog kluba Varteks Miljenko Mulek. Marko Tomašković, broj 5. Bravo! Marko Vugrin, broj 19. David Probot, 30. Ivano Sklepić sa brojem 21. Fran Miko, 62. River Zekić, 27. Sa natjecateljskim brojem 17, Leon Jungić. Vanja Mužek, on je na moru, znači on je odsutan, medalju ću primiti naknadno. Matet Kalčec, 22. Sa brojem 18, Fran Grđan. Opet jedan od naših mlađih, oni koji su nas vjerno pratili po turnirima, teško izvoljevali pobjede, ali ipak, evo, bili su nam velika podrška. Dino Protrka, broj 6. Knjigu momčadi, Matej Ježovita, broj 8. Čvrsti naš zid, Niko Radačić, 20. Jedini stranac u redovima Lumena Matic Habijanić. Opet jedan iz mlađe garde, Teo Benko, broj 14. Čvrsto drži svoja vrata, Teo Srdarević. Edo Menjak sa brojem 17. Kako smo mi u Lumeni jedan poseban nogometni tim, imamo 2 kapetana. Jedan od njih Ian Tepšić sa brojem 7. S desne strane do njega Dani Pintarić, 9. Imamo i posebne goste, imamo Lumene u dresu Dinama, Fran Vidaković i Nova Mikić. On ima i danas poseban zadatak, znači Marija, znači to radi sam svima.
molim, evo imamo tu jedan događaj. Kako se to radi u velikim sportskim događanjima, imamo znači iznenađenje za naše malce, pa vas molim da probate to uhvatiti s vašim kamerama, vašim aparatima, pa da imamo lijepo slike. Ja znam kako. Ovo je prava proslava naslova, a molim dame, ovako. Prvaka primit će kapetan Dani Pintarić. Ajmo reći na sredinu Dani. Na sredinu, digni ga zrak! Idemo, početi skakati, kak skačemo, idemo. Dame postavke je uzvrlo. Zahvaljujem još jedan put legendarnom kapitanu Miljenku Mumeku za naručenje nagrade našim najmanjima i ja se nadam da danas sutra imamo i našim redom jednog takvog virtuoza s loptom, ko što je trener. Bravo! Dobro, grabimo vas sad na gradu. Može? S jednom utakmicom. Ajmo, stavimo to. Dečki, može još jedno pitanje. Koje je najljepše mjesto? Zaki bi onda bili drugi? Nema logike, tako, bravo. Polako, Miko. A, dobro, već budemo složili sve. Dobro, dečki, idemo na igralište.